Dinamo Maksimir bio je bolji na mačkama i od državnih prvakinja rezultatom 4-3 u prvoj utakmici finala kupa. Veliko je to iznenađenje jer Osječanke u domaćem rangu što u prvenstvu što u kupu nisu poražene više od 2 godine. No Dinamo je odlučno ušao u susret, gošće su povele već u 6. minuti preko Valušek. Slijedi izjednačenje preko Zlose, pa novo vodstvo Dinama, strelac je Bila Perić. Na odmor se otišlo s 2:2 jer je izjednačila Kalamiza, a onda u nastavku utakmice gledatelji na mačkama mi vidjeli su još 3 pogotka. 2 u mreži Osječanki te 1 u Dinamovoj. Valušek i Žigić bile su strijelci za Modre, dok je za Osijek svoj drugi gol zabila Kalamiza. Uzvratni susret igra se u nedjelju 10. lipnja u Zagrebu i Osječanke, ako žele novi trofej, moraju pobijediti s 2 pogotka razlike. Ako uspiju, bio bi to ukupno 14. trofej u kupu, za Osječanke 6. za redom.